Mogu samo reći da sam jako sretan i zadovoljan, jer točno ono što sam želio, to sam postigao. Sad i sretan sam za to i jako sam ponosan za ovu godinu što smo napravili sa gospođom Vrgoč i sa ekipom. Bio sam jako sretan i ponosan što sam ovdje. Nisam nikad sanjao da će mi to zateći, da budem direktor nečega. Uvijek sam bio s one druge strane. Evo sad sam bio, to će mi ostati u velikom, za uvijek u mom srcu i evo, ja želim samo da... Dobro večer i dobrodošli na dodjelu godišnjih nagrada Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu za najbolja umjetnička ostvarenja u protekloj sezoni. Nagrade se dodjeljuju dramskim, opernim i baletnim umjetnicima. Zahvalan sam Arije Rizvić na režiji, također Teni Štiričić na izvrsno napisanom tekstu koja isto piše i muške uloge savršene. Tako da ovu ulogu sam nekako, uvijek sam je rado igrao i igrat ćemo je na jesen, to mi isto jako veseli. Hvala i čestitam svim nagrađenima i to je to. Hvala vam, ostanite zdravi i vidimo se na jesen. Bilo je prekrasno raditi u ovoj predstavi, ne samo zato što je lijepa, zato što je rad sa redateljem bio baš je nadahnut i prekrasan i, kako bi rekla, prijateljski je bio odnos.